talented. Stefanović Vladimir, prvi razred šesto mjesto, mentor Biserka Kostić, Stamenković Bojana, treći razred šesto mjesto, Jasmina Manić, Marković Luna, treći razred osmo mjesto, Biserka Kostić, Pečić Jasna, treći razred osmo mjesto, Jasmina Manić, Filipović Ana, treći razred jedanesto mjesto, Jasmina Manić, Vacić Milica, treći razred jedanesto mjesto, Jasmina Manić, Nikolić Dejana, četvrti razred, prvo mjesto na knjižnoj olimpijadi, mentor magistra Suzana Jovanović, Panić Milica, četvrti razred, također prvo mjesto na knjižnoj olimpijadi, mentor magistra Suzana Aleksandra Zdravković, Milanović Luka i Pantić Aleksandra, to su učenici prvog razreda. Za ruski jezik, Jovanović Ivana, četvrti razred, prvo mjesto, to je bilo prethodnog vikenda, mentor profesorka Marina Vacić. Za engleski jezik, Stojsavljević Sanja, Simonović Anđela, Cijenić Jovana, mentor profesorka Marija Petrović, govori o onoj smotri koju organizuju regionalni centri za talente.